Samo da sad onaj... Ajmo. Što je telefon? Ne, za poki dan ovdje mi je sveće. Kako, vi ste ti ispostavili? Tinovo, brdo.
Gdje si bo? Šta imam ujelo? Dole. Da tebe svugdje nađeš. Ima, Đeri, gdje se drugo nađeš? Gdje se nađeš? Se će ovdje. Gdje se negdje? Dobri, kako se? Vamo, pa je. Ne, sinoš, nisam mogli, zato bije kuće i stava gori. Evo, a čovjek, oni meni da pitao da mi. Ejdi, hokej. Na ovo ratište sam došao 12. Sad si ovdje dupo. Dupo. Bio sam. Jesam, par puta. Ovo je zadnji? Da. Posle je pognje. Posle je pognje. Ne. Koje vrijeme tačno vidio, ne bi sam. S kojim snagama bili krenuli? Dva dnevnika, Praga i pješagije bilo za njima obezbedljenje, ali koliki broj pješagije, to je već njihova misla. Je li bilo bitaka? Na njihovoj strani jeste. Jegerkent je oštećen dobro, tako da su gori, ali odvukli. Hvala tjake, nek sretno. Živi je. Praga. Gdje je isto Pragi? Jebena je majka, jebala do zla noga. Vidio nas je, 80. Vidio nas je, vidio nas je. Okej, okay, treba. A trebao sam dobro dobro kuće, pa da se imali što izborile kuće. Dokupice. Ne može, ne može, vidi nas je. Evo, ne motri nas, non stop. Kako ćemo, non stop. Probaj ti snim tu, tamo i kudom je štivije. Nemaš isti ti je preglednost ovdje gdje kod prve kuće. A gdje ove prve kuće možemo otići. Je li ovdje čistina ovo, jest? Uh-huh. A? Ovo, do čoška? Jes. Čistina, Bogom. Misliš da se ne mogu li pritrčati? Može, ja sam prelazio jutro. A gdje su naši?
Suvoj kući. Nema, nigdje naših dole. A? Nema. Nijedan? Jel' Bog. Jebeno je kad njem se ukače ondje gdje je vodovod u stranu. Ondje izviđač kog vodovoda. Postave i on gleda i njega bi se. Nije kada, nije vidi. Nema. A ovdje se je buldožera okrenuta prema dolje iz Osadžića. Stani dvije minute. Bez, čuči, nemoj go reći. Nemoj na prozor reći. Tu je čovjeka zavrat u koku. Ranio, ostao je živ.